Što ste došli na tiskovnu konferenciju koju sam sazvala zato što na odbor za obitelj, mlade i sport mi je u zadnjih desetak dana došlo nekoliko predstavki vezano za postupanje i rad Hrvatskog teniskog saveza. Brojne su nepravilnosti i postavlja se pitanje čime se bave, bave li se djecom, bave li se mladim, talentiranim sportašima ili sami sobom. Moram priznati da mi je nekako najviše privukla pozornost predstavka koja je stigla od gospodina Stanislava Bicka, koji je evo danas s nama. Inače, gospodin je prvi predsjednik Hrvatskog teniskog saveza kojeg je imenovao još pokojni predsjednik Tuđman, jedan od osnivača Hrvatskog olimpijskog odbora i ukazao je na jednu činjenicu da je gospođa Nikolina Babić bila na izbornoj skupštini ITF-a, krovne teniske organizacije, u Cancunu, u Meksiku, sa brojnom delegacijom, u vrijeme dok nije bila upisana u registru kao predsjednica saveza. Postavlja se pitanje koga je ona tamo predstavljala, što je radila, čak se i kandidirala za neke funkcije, temeljem čega je glasovala, tako da na neki način nam je složila i jedan potencijalni međunarodni skandal, o kojem će gospodin Bick nešto malo više reći. Ja samo mogu reći da sam ispred odbora danas poslala na postupanje Državne sportske inspekcije i to žurno u HTS-u. Također ministru Malenici sam poslala dopis, interesira me hoće li pokrenuti upravni nadzor, a izvijestila sam i glavnog državnog revizora, gospodina Klešića, jer postavlja se pitanje tko je potpisao te putne naloge. U pitanju je novac hrvatskih poreznih obveznika, svi znamo iz čega se financiraju nacionalni savezi. Još ću samo napomenuti da je ITF od Hrvatskog olimpijskog odbora tražio informaciju je li gospođa Babić ovlaštena zastupati Hrvatski teniski savez i dobili su informaciju da ona nije ovlaštena budući da nije bila u to vrijeme u registru. Ali evo, dajem riječ gospodinu Bicku pa ću on nešto detaljnije o tome. Izvolite. Poštovanje, pozdravljam sve prisutne. Ja sam Stanislav Bick, kao što je rekla gospođa, prvi predsjednik Hrvatskog teniskog saveza, izabran na izvanrednoj, odnosno na izbornoj skupštini Hrvatskog teniskog saveza u trećem mjesecu 1991. godine. Tom prilikom mi je predsjednik dao u nalog da i kad ne budem bio to što jesam, odnosno predsjednik Hrvatskog teniskog saveza, da moram pratiti rad Hrvatskog teniskog saveza, zastupati Hrvatski teniski savez i boriti se za njegov dignitet. S obzirom da unazad par godina sada Hrvatski teniski savez dešavaju se čudne stvari, radi se po meni nezakonito, tako da ovo rukovodstvo koje je sada bilo je nelegalno 66 dana, međutim oni su i iako su bili nelegalni, odnosno gospođa Babić kao predsjednica, ona se smatrala, išli su u Meksiku na godišnju skupštinu ITF-a gdje se birao predsjednik ITF-a i delegacija u velikom sastavu koja je protivno svim propisima ITF-a, koji kaže da na skupštini mogu doći dva delegata, predsjednik i još jedan član. Tamo glasa samo jedan od delegata, međutim tamo je išao dopredsjednik saveza sa svojom čerkom, išao je tajnik saveza sa svojom djevojkom. Pitanje je ko je to sad sve platio i ko je to potpisao te naloge putne, i šta su oni zapravo tamo i koga predstavljali. Jer Hrvatski olimpijski odbor dobio je upit od ITF-a da li su oni legalni. Na što je Hrvatski olimpijski odbor u svojem dopisu rekao: dok god nemamo ime i prezime osobe koja je registrirana pri udrugama
Republike Hrvatske, oni niko ne može zastupati Hrvatski teniski savez na toj skupštini. Međutim, gospođa i delegacija bili su tamo, kao, po meni kao izletnici, i molio bi eto da se neko zainteresira i da pokuša ući u Hrvatski teniski savez, da vidi zapravo šta se tamo i kako se tamo radi. Evo, ukratko, ako šta još ima kako pitanje. Evo, budući da je kolega Kujundžić govorio o ovoj temi prošli tjedan u slobodnom govoru, naime, stručna tijela su se sastajala u međuvremenu, mada gospođa Babić nije bila u registru udruga, i birali su se i novi izbornici, pa kolega Kujundžić zna nešto više o tome. Danas nam je ovdje i ministrica Nikolina Brnjac, koja je nadležna, znači ona vodi Ministarstvo turizma i sporta. Bilo bi interesantno čuti od nje što ona misli o tome, jer ja vas uvjeravam da Hrvatski teniski savez, nažalost, nije jedini slučaj. Ovakvih slučajeva ima jako puno u nacionalnim savezima i uistinu se postavlja pitanje što nadležno ministarstvo radi kako bi ti sportski savezi na nacionalnoj razini postupali u interesu djece, u interesu sportaša, a ne u svom osobnom. Ali evo, ukratko i kolega Kujundžić. I evo, dobro jutro svima. Dakle, između ostaloga, posao saborskog zastupnika i hodat po terenu, razgovarati sa svim problemima koje tište ljude koji u Hrvatskoj žive. Tako slučajno sam i došao do određenih informacija vezanih za Hrvatski teniski savez, koje su me u najblažu ruku šokirale, obzirom da pričamo o sportu, pričamo o svemu onome što ili gdje bi trebao vladati određeni oblik fair playa. I onda kad pogledate, zapitate se faktički kako je moguće da dođe do situacije da oni koji su na vrhu, koji bi trebali služiti nekome, zaborave na razloge zbog čega tu i jesu. S druge strane, infrastruktura, dakle, općenito i u teniskom dijelu, ali i u svim ostalima na razini Hrvatske, unatoč to naglašavam zbog tog što svi političari, a tome smo svjedoci, dakle, u svim prošlim godinama, a bit ćemo svjedoci u budućima, da se nekako vole kititi tuđim perijem, pa eto, nekako super biti u društvu nekog koji ostvari određeni rezultat svojim znojem, svojim radom, obiteljskim ulaganjem i vjerom u nekoga, a istovremeno ta država im nije pružila ni i od infrastrukture. No, vratio bih se ovdje, dakle, samom meritumu, a to je pitanje izbornika, imenovanja izbornika. Prije svega nije uopće jasno kako su izbornici mogli biti imenovani ako su raspuštena stručna tijela. Dakle, to je prvi upitnik koji je ozbiljna stvar. I ja bih volio stvarno da, evo i vi, za koje vjerujem evo, da čestite objektivno i pošteno radite svoj posao, da nastojite istražiti ove teme radi interesa svih onih koji dolaze, a treniraju tenisa, naravno i onda i sve ostale sportove. Razgovarajući sa roditeljima, postavljeno je pitanje organizacije, dakle, turnira koji su izrazito loši, da ne kažem na nekakvoj izrazito niskoj razini. S treće strane, kako je moguće primjerice da Vijeće Hrvatskog olimpijskog odbora na prijedlog Hrvatskog teniskog saveza novoizabrane izbornike za mlađe kategorije, dakle, stavi u svoj program za razvoj talenata, a da HTS u prijedlogu se poziva na rezultate koje su ti izbornici ostvarili sa mlađim kategorijama na određenim turnirima, prvenstvima itd. itd. I onda unutar tog, dakle, prijedloga Hrvatskog teniskog saveza za određenog izbornika stoji da je on ostvario određeni rezultat, ne znam, sa Milim Poljičkom, i temeljem toga dobije sufinanciranje od strane Hrvatskog olimpijskog odbora, unatoč činjenici da izbornik nikada nije bio trener bilo kojega od juniora. Dakle, ovdje u zadnje vrijeme su sporna takva četiri imenovanja. Da ironija bude još veća, kako je na koncu moguće da trener kojega financira obitelj, koji svakodnevno radi sa određenim juniorom, ne dobije ili ne bude barem predložen za sufinanciranje strane Hrvatskog olimpijskog odbora, nego se, dakle, Hrvatski teniski savez postaje jednom riječju poligon za guranje svojih.
Dakle, to je pa u najmanju ruku jedan poprilično ozbiljan skandal ako pričamo o državi koja je osvajač Davis Cupa, koja je u mlađim kategorijama, Mili Poljičak je osvojio Wimbledon, osvojili smo 3. mjesto na Roland Garrosu, dakle, evropsko prvenstvo i tako dalje i tako dalje. Dakle, na uštrb rezultata juniora se prijavljuju izbornici da bi ih Hrvatski olimpijski odbor sufinancirao, a istovremeno ti izbornici nikada nisu bili treneri spomenutih juniora. A u dokumentaciji stoji, kod prijave izbornika, ime tih tenisača. Dakle, to je samo jedna od ovih, dakle, ključnih stvari. Naravno, ovdje i ovo područje Hrvatskog teniskog saveza je sve ono što bi možda mogao biti HEP na državnoj razini, je jedan oblik, ako pričamo o sportu, na sportskoj razini. Evo, hvala vam.